Spomendan na sve žrtve Blajburga i Križnog puta obilježila je udruga Hrvatski domobran Dubrovnik predavanjem slovenskog publicista i povjesničara Romana Leljaka, koji je govorio o komunističkim zločinima koji su se dogodili tijekom i nakon Drugog svjetskog rata. Tom prigodom prikazani su dijelovi dva dokumentarna filma Huda jama, strogo čuvana tajna, te Maribor, najveće stratište Hrvata. Huda jama je bila jedan od najveći zločina koji se dogodio u Drugom svjetskom ratu. Ja ne znam za nijedan način tako neljudskog, ružnog umiranja kao što su ljudi umirali tamo. Bili su bačeni u jamu, živi, umirali su u onoj krvi 5, 7, 10 dana, zavisi od pojedinaca, i teško je to ispisati, reći riječima sve ostale smrti koje su i tako grozne, baš su se desile u nekoliko sekundi. Ovo je trajala smrt više dana. Meni je najveća želja u životu da snimimo igrani film u Hudoj jami. I mislim da poslije Jasenovca da ću sve snage i svu svoju elan koji imam da se to i dogodi. Slovenski istraživač Leljak trenutačno istražuje što se sve događalo u logoru Jasenovac tijekom ratnih i poratnih godina. Kako je sam kazao, postoji velika količina arhivskog gradiva koje se čuva po različitim arhivima gdje se može otkriti kako je zapravo izgledao život u tom logoru. Niti približno nije onako kao što se prikazuje po raznim povijesnim knjigama iz kojih smo morali učiti o sadašnju istinu u Jasenovcu. Jasenovac je bio jedan od radnih logora u koji su, na primjer, zatočenici imali status slobodnjaka koji su odlazili na rat raznim seljacima. Imali su bonove mjesečne na kojim su bili upisani tri obroka, doručak, objed i večera. Ova tribina organizirana je upravo na dan kada je Hrvatski sabor proglasio spomendanom za sve nevine žrtve Blajburga i Križnoga puta. Također ove godine obilježava se i 150. obljetnica domobranstva. Odaziv publike, dokaz da istina treba svakom Hrvatu, svim žiteljima, i mi tu istinu zapravo jedino na ovakav način, pozivanjem eminentnih stručnjaka iz svakog područja, a zatim i tiskanjem pojedinih knjiga, želimo na taj način obilježiti ovu godinu u kojoj Hrvatski domobran obilježava 150. obljetnicu. Spoznaje istine, koliko god ona bila teška, bremenita za sve ljude, ali ona ipak oslobađa. I vidim s kojim entuzijazmom gospodin Leljak radi svoj cijeli život je posvetio istraživanju. Vidim da on to radi bez ikakvog muke i truda i želi prikazati istinu o svim segmentima. Nije to jednostrana, nego objektivna istina, bez politikanstva i bez ikakve aktualne ili dnevne politike. Čini mi se da je to pravi put da se oslobodimo bremena komunizma. Hrvatska povijest i nakon toliko godina od Drugog svjetskog rata još uvijek nema potpunu i pravu istinu. Komunistički zločini godinama su bili i još uvijek su prešućeni, premda se svojom okrutnošću i dugotrajnošću mogu svrstati među najokrutnije u ljudskoj povijesti.